Dobar dan, dobrodošli u novu epizodu podcasta Tri strane. Nakon dugo mjeseci i dugo epizoda koje su bile snimljene samo u mašti, danas imamo jednu posebnu epizodu za sve koji se približavaju kraju nastavne godine ili se tako osjećaju. Evo imam čast pozdraviti Ivanu Kujundžić-Lelas, još ponovo povratak u naš podcast i Evu naravno i drago mi je da je nakon dugo vremena da je ovaj podcast zapravo zbilja tri strane. Tako je. Dobrodošla Ivana. Hvala Eva, hvala Martina. Evo baš mi je drago da smo se ovako našle subotom. I evo i super mi je tema onako pred kraj školske godine, odnosno nastavne, što sam ja pogriješila. Pred kraj nastavne godine da nekako porazgovaramo o svemu što znamo. Da. Evo, meni je ideja nekako da u ovom podcastu, naravno da prođemo i neke druge teme, ali bi mi bilo drago da malo opišemo onima koji možda nikad nisu, možda nekima koji su izvan sustava, izvan škole, kako to izgleda, kako se svi mi i učitelji i učenici osjećamo, a možda čak i roditelji osjećamo na kraju nastavne godine ovdje u svibnju ili lipnju, što nam sve donosi, koje, reći ću probleme, da ne upotrijebim onu riječ izazovi, to se sad već svi zezaju na račun toga, ali zapravo što nas sve, evo, što nam se sve događa tijekom ovih mjeseci. Ivana, hoćeš ti krenuti? Pa evo može. Mislim da je onako kraj nastavne godine jako specifično razdoblje i mislim da se i vi slažete s tim. Zapravo i za učitelje jako poseban i ponekad stresan, kao i za roditelje i učenike. Nekako se sve finišira, na sve se stavlja točka, sve se završava i I mislim da je zapravo različito za učitelje od prvog do četvrtog, kao ono, od petog do osmog i tako, da tu postoji razlika u količinu komunikacije s roditeljima, sa učenicima i tako. Ono što ja vidim i što sam doživjela je zapravo taj osjećaj ajme, neću stići sve napraviti. Ne znam, zapravo ni ne znam što trebam sve korake, ali znam taj osjećaj Učenici su naravno umorni, kao i učitelji. I blago su naravno nezainteresirani, što rezultira time da učitelji ulažu puno više energije u rad i puno više nekako truda da bi ih zainteresirali, što ne dobiju natrag naravno kao feedback, jer su zapravo svi umorni. Tu su i roditelji naravno koji nekad čekaju zadnji trenutak kako bi reagirali što se tiče ocjena ili ispravljanja određenih ocjena. I ono što ja vidim kao rješenje tu je svakodnevno smirivanje učitelja, odnosno da učitelji svakodnevno pronađu vrijeme za sebe i nekako da se smire prije odlaska na radno mjesto i nakon, da pronađu nekakve rituale kako umiriti svoj živčani sustav. To može biti šetnja prirodom, razgovori sa ljudima koji nas umiruju, onda to može biti nekakva vid tjelovježbe i tako dalje. Čisto da nas ne obuzme taj neki žrvanj, jer mi nekad znamo se dogoditi da smo i mirni i uđemo u školu, ali nas sva ta atmosfera nekako, kako je i Martina rekla, upijemo kao spužvicu, jel? I onda i mi krenemo, a ne znamo zašto se to uopće događa. Evo, to je moj nekakav dojam i doživljaj svega toga, kako to ide. Evo, što ti misliš? Meni se čini da nekada nismo niti svjesni zapravo koliko smo napeti, koliko smo u stresu i koliko je taj neki
koliko ono, cijelo tijelo ti je napeto, ko da si u nekom, kak se to zove, Grču. Da, ma ne, ali ne mislim na to, nego mislim, znaš, ono, ko da si u nekoj opasnosti. Aha, da. Nisi niti svjestan da ti je tijelo cijelo vrijeme pod nekakvim adrenalinom, jer ne mora se nužno niti događati nešto što ti stvara stres, ovo što si ti, Ivana, rekla, nego jednostavno kraj nastavne godine, sad točno kužim kako se koncentriram koju ću godinu spomenuti, je općenito nabijen tom nekakvom energijom da ti niti sam nisi svjestan koliko si u tome. I baš slažem se s tobom da je jako bitno da prvo da si osvijestiš, da čak i ako nemaš nikakvih problema na kraju godine, da je ta nekakva iscrpljenost koja dolazi jednostavno od cijele godine iza tebe, dodatni napor koji moraš uložiti, jer svi smo primijetili, vjerujem da s kojom god generacijom radimo, da djeci pred kraj 5. mjeseca je već svega dosta. U 6. mjesecu, kakvo god da im je stanje s ocjenama, mislim da često više jadni odustaju jer ne mogu. Onda se ti još više daješ i baš je bitno da si nađeš nekakav ispušni ventil gdje ćeš si umiriti cijeli sustav, da sutra dan kad dođeš možeš doći baš svježe i opušteno nastaviti raditi. Da, ja sad kad razmišljam, čini mi se kao da ljudi imaju, odnosno učitelji, uglavnom imaju taj neki osjećaj baš ovo, hoću li sve stići, što sve još moram napraviti i onda sve one obaveze na nastavu koja je naravno kroz cijelu godinu i sve one uobičajene obaveze obično dođe na kraju godine, puno bude još tih nekih dodatnih i administrativnih stvari. Imam osjećaj da dosta ljudi onak samo vrte ovo moram, ovo pa još ne znam, kad ću pisati svjedodžbe, kad ću zaključiti, pa još dam da isprave. Onak kao da postoji neka lista na koju se samo upisuju još dodatne stavkice, samo sve dalje i dalje. Da, i onda samo i zbog toga unaprijed brineš. Da, ja sam uočila recimo da meni jako pomaže kad sastavim popis i kad se sjetim recimo prethodne godine koliko mi je za to trebalo. Jako je važno, znam da često zna se dogoditi kao da nas sustav ili e-matica ili dnevnik onako izbaci iz sustava i onda smo mi pod stresom kad ćemo upisati to i tako dalje. Međutim, u određenoj fazi kad se sve nekako smiri, to traje niti sat vremena. I onda kad ja sastavim popis što zapravo trebam napraviti i odredim si otprilike vrijeme koliko to traje, jednostavno vidim da to mogu u 2 do 3 dana napraviti. Ajmo to tako reći, ako ću sjesti raditi nekih 8 sati. Ali mi imamo dovoljno vremena poslije, kad nastava završi, sve to nekako finiširati, pa i s nekim osjećajem opuštenosti. Međutim, taj neki što još trebam, taj neki osjećaj, ta neka vibra, ne znam kako drugačije opisati, nas okružuje. I ako nismo toga svjesni, ovo što je Eva rekla, vrlo lako se uhvatimo u to, da. Mislim da si super bila iskoristila riječ, ne znam si to sad rekla ili prije, ali atmosfera. Baš je takva neka napeta, užurbana atmosfera. Martina, što si htjela reći? Htjela sam reći samo kratak podsjetnik. Ove godine više ne pišemo matične knjige, prema tome 1 stavka manje na popisu za sve koji rade kao razrednici. Ručno. Ručno. Bez grešaka. Da, hvala ti Bože na tome. Mislim, ja ih ne pišem više, ali stvarno to je takav pritisak. Mislim da i znam da takav stres je pisati tu matičnu knjigu, ko da jer je to nešto što mora biti nepogrešivo. Znači, nema tu ispravljanja, mislim, možeš ispravljati, ali se stvarno trebaš potruditi da do toga ne dođe. I onda je to takav pritisak da imam osjećaj, imam dojam nekad da priču fulat od tog stresa da nešto fulam, nego što bi zapravo fulala da se malo opustim. Tako da slavim sa svim učiteljima koji više to ne moraju ispunjavati ručno.
Baš mi je drago. Da, to Ima, je... meni je palo sad na pamet jedno pitanje, ovako kad vas dvije, kad razmišljate svaka o svojim krajevima tijekom karijere, svih tih nastavnih godina, je li se nešto promijenilo? Jeste li možda prije, jeste li bile opuštenije kad ste počele raditi ili kasnije? Je li meni se nekako čini da imam, sad kad vrtim unatrag, da su različite, ne znam, različite, ono, postoji, imam nekoliko tipova kraja tih godina, ne znam, jedni dio godina sam pomagala oko matice, druga ljeta sam se bavila u udžbenicima, baš imam više tih oblika za kraj. Kako je vama bilo, jel se sjećate sve? Pa evo Eva mogu ja. Ja se sjećam, ja sam mijenjala dosta škola. I sjećam se da mi je bilo puno lakše završiti nastavnu godinu ako je postojao jasan raspored. Recimo, u to vrijeme matična knjiga koja se sad više ne treba pisati je kod mene. I onda je to u meni stvaralo osjećaj sigurnosti. Ok, ja ću to tada napraviti i ja sam s tim gotova. Ako nema tog rasporeda, onda je uvijek ono kod koga je matična knjiga, gdje je, pa čekaš, pa ne znaš je li netko se ubacio ranije i tako dalje. Tako da meni je recimo raspored uvijek pomagao. Kad sam znala točno kada što trebam raditi i kada je na mene red. Te neke dijelove koje jednostavno ovisimo o drugima. Postoje, znači ja sam radila dosta dugo i u boravku. Završetak nastavne godine u produženom boravku je puno jednostavniji, mislim jednostavniji, jednostavno nema ocjena, nema zaključivanja, ali sam znala onda pomagati kolegicama i biti im tu ono kao desna ruka za bilo kakva upisivanja ovoga. Tako da evo ja što više nekako radim na sebi i što više se vraćam k sebi, što više radim na tom da sama sebe opuštam, to mi je lakše. Evo, te su neke stvari karakteristične za drugačije završetke nastavnih godina. Da, ja moram priznat da meni kroz tih 10 godina što sam bila u školi nisu baš bili završetci godine drugačije jer sam ja bila satničar, pa je to onak iskustvo za sebe. Jer ono, krajem školske godine na sve su još dolazili podsjetnici na raspored. Tako da mislim da jedino one godine kad sam prelazila iz jedne u drugu školu sam imala slobodno ljeto, ali ne bilo to stvarno davno. Jednostavno mislim da je puno drukčije iskustvo i kad nisi razrednik, što u prva 4 razreda baš nemaš priliku iskusiti, osim to što ti kažeš ako si u boravku ili ako si učiteljica. Pa znači učiteljica jednostavno je uvijek razrednica i ona svake godine ima te neke obaveze koje drugi profesori možda nemaju, ali mislim da bi mi recimo bila velika razlika da nisam, mislim ja sam bila i satničar i razrednik svake godine. Tako da možda da sam jedne godine bila oslobođena tih dužnosti, vjerujem da bi osjetila razliku. Da, s drugačijom energijom bi krenula u srpanj. Da. Ali, a mislim, znaš šta, ali razmišljam si isto i koja je razlika recimo ako si učiteljica tipa u 4. razredu, pa imaš onak još dodatnu onu emotivnu komponentu cijele te priče odlaska te djece s kojom si 4 godine radila, koju si ne znam, možda Ivana ćeš ti pričati o tome kakav je to dojam, ali recimo ja nisam nikad radila s njima, ali znam kak je meni bilo od 5. do 8. U 5. kad ti dođu onak mali sa pitanjima, pitaju sve živo, jel smijem napisati datum gore lijevo, jer ga ne želim dolje desno napisati. Do 8. razreda kada izlaze van, pogotovo sad ove zadnje generacije, ja više ne vidim razliku između 8. razreda i srednje škole, baš djeluju odraslo djeca i toliko su samostalni, toliko su sposobni. Mislim da je i kraj školske godine kad si 4. razred ili 8. razred, da je baš isto još dodatno nabijeni tim emocijama, te velike promjene. istina. Da, ovo što, drago mi je da si spomenula učenike koji su
jako odrasli, jako zreli, jer se često zna, pogotovo u medijima, zapravo ona negativna slika o učenicima, što nije istina. I dalje mislim da većina je takva i odgovorna i želi raditi i želi nekako napredovati kao i roditelji, pogotovo kad steknu povjerenje u učitelja, u profesora ili bilo koga ko radi s njihovom djecom. Meni ove godine, moji su četvrtaši, ja sad nisam bila na 2 do 3 mjeseca s njima, ali ćemo se vidjeti na kraju nastavne godine. Moje prvo radno mjesto je bilo zapravo 7. i 8. razred. Ja sam predavala engleski jezik i tada sam dobila razredništvo. I sjećam se to na kraju 8. razreda, to mi je bilo isto opraštanje, jedan veliki prijelaz i za njih i za mene. A sad kako će biti ne znam, bojim se da će biti suza. Jer ipak ta djeca, ovo što si ti reka 5. razred, tako je kod nas 1. razred, dođu i oni stasaju i odrastaju tebi pred očima i u 4. razredu su toliko zreli, iako vama kad dođu su naravno bebe, naspram osmaša, ali toliko su zreli naspram toga kad su došli da jednostavno ne možeš spriječiti da te emocije ne obuzmu u svemu tome. Istina. Meni se čini da je ta razlika 1. do 4. i baš značajnija možda nego 5. do 8. Jer baš dođu ko praktički bebe, mislim iz vrtića tek izašli, stvarno nisu samostalni u toliko puno toga što ih vi morate naučiti u prva 4 razreda, što mi svi uzimamo zdravo za gotovo od 5. do 8. Evo prva se javljam. Ni ne razmišljamo o tome da u 1. razredu, mislim, znam da sam jedanput se baš pitala, dobro, kako, šta radiš ti sa njima u 1. razredu kad djeca ne znaju čitati, kako oni znaju koja je bilježnica iz matematike, koja je dobro bilježnica još ajde, ali koja je iz prirode, koja je iz hrvatskog i tako, pa mislim, koliko onda u 5. razred kad dođu su zreli u odnosu na 1. razred, mogu si misliti koja je to razlika. Da. Mene uvijek gane kad imamo u mojoj školi imamo onu svečanu dodjelu na kraju 8. razreda, svečanu dodjelu svjedodžbi i onda pozovu i učiteljice od 1. do 4. sve koji su im predavali. Meni je to tako lijep trenutak i onda kad vidim sve te mlade ljude kak dolaze po te svjedodžbe, onak sjećam ih se od kad su bili mali, ne mogu, svake godine se uvijek iznova ganem, onak lijepa je to stvar kad vidjeti to dobre ljude pred kojima je život onak, sve i svašta. Sviđa mi se taj trenutak u školi. Da. Možda ta slika može biti fokus ljudima sad. Da. Sjetite se kako je to sve zapravo lijepo. Da se malo maknete iz stresa i pritiska u kojem jeste. A sad mi je palo na pamet kad ovo kažeš i onda sam se sjetila Ivana prošli put kad smo razgovarale, bilo je razgovora o uvjerenjima. Mene nekad onako zanima u paralelnom svemiru. Možda mi puno toga, ne kažem da neke stvari nisu realno i stres i teške na kraju godine, ali imam ponekad osjećaj da i mi se već kao da se pripremimo da ćemo se tako osjećati i onda se počnemo osjećati zato što je druga polovica svibnja. Još ako onako bude toplije, pa nekaki organizam pamti da u to vrijeme počnemo kao da ih malo sami sebi, je li to moguće? Nabrijemo se na to neko stanje. Je li to moguće? Pa moguće ako smo do sada doživljavali u tom periodu isto stresno, što može biti povezano s našim iskustvom kad smo mi bili u školi, pa je kad je krenulo toplije vrijeme pa smo možda trebali ispravljati, pa smo trebali više učiti i tako dalje. To može od tuda sezati. Ja se zapravo slažem s tobom da to puno kreće od nas samih. Jer ja sam se isto znala pronaći onako u situaciji gdje sam jednostavno jako napeta i nervozna, a bez da imam realnog razloga.
Iako stvarno na kraju nastavne godine, pogotovo sad u 5. mjesecu, mi se uvijek znala dogoditi barem jedna situacija koja je bila, ajmo reći, izazovnija, ali ja sam ju krenula gledati samo kao ono raščišćavanje pred kraj. Raščišćavanje i zapravo sam u većini slučajeva tu su bili upleteni roditelji i tako, to vidjela kao priliku da roditeljima objasnim, ako ne ništa, ako je kraj nastavne godine, za iduću, što bi im moglo koristiti. I nekako sam to gledala kao priliku da ono s njima raščistim to zbog čega je do toga došlo. Mhm. I onda nekako s tim pogledom na to sve i micanje tih mojih raznih uvjerenja koje su se bila nakupile, jednostavno postane lakše, jer ti je lakše komunicirati sa osobama, jer vidiš njihove potrebe. Ti roditelji imaju nekakvu potrebu u tom trenutku. Sad, njihov način na koji reagiraju možda nije onakav kakav bi trebao biti, ali važno je osjetiti tu njihovu potrebu koju oni time žele zadovoljiti. Možda oni žele, ne znam, pokazati sebi da su dobri roditelji, žele se brinuti o svojoj djeci, pa evo sad je taj nekakav bio okidač za njih i onda su nekako se javili učitelji, učiteljice. Tako da, evo, mislim da je dosta toga u nama što kreiramo. Da. Slažem se, da. Da, slažem se i ja. Mislim, meni bi možda bilo sad važno samo ako neko pomisli, čisto da istaknemo da prepoznavanje tuđih potreba ne znači nužno da ljudima moraš udovoljavati. Ne, super. Nego jednostavno, mislim, meni je tu stvar toga da kad ja prepoznam da iza određenog ponašanja postoji neka potreba, da je meni lakše ostati smirena i razumjeti tu osobu. To ne znači da je nečije ponašanje u redu ili da na nečije ponašanje ne treba reagirati ili da ljudima treba popustiti. Mislim, sad dosta pričamo općenito, pa možda da je nešto konkretnije bi drugačije to iskomentirala, nego jednostavno baš mi je stvar u tome. Kada čujem što leži iza tog ponašanja, meni je lakše ostati mirnom i meni je lakše naći rješenje koje će možda funkcionira dobro i za jednu i za drugu stranu. Da, ovo što si rekla, zapravo da ne shvatimo to ozbiljno. Nije stvar u nama kao učiteljima, ne osobno, nego je zapravo osobe su u tim trenucima napravile najbolje što mogu. To što si rekla, ne opravdavamo načine ili možda pogotovo ako su tu i grube riječi ili neko agresivni pisani trag i tako dalje, nego razumjeti potrebu, a onda kad razumijemo potrebu i krećemo iz te pozicije, ja te razumijem, ne opravdavam i neću sad, ne znam, dati ocjenu više zato što je roditelj, znači ne govorimo o tome, nego samo da pođemo iz te pozicije razumijevanja, mi smo već puno toga napravili, a ne iz pozicije straha što će taj roditelj napraviti ako mi recimo zaključimo ocjenu kako vidimo da je kako želimo. Da, evo, to sam samo htjela dodati, mislim da je to ovo što si rekla jako važno. Da. A i mislim da je jako bitno i da si ti na čistu s time što radiš i zašto to radiš. Znači, ako izbije nekakav problem ili izazov s nekim roditeljem, pogotovo ako je ocjena u pitanju, znači ako je tebi jasno zašto zaključuješ ocjenu koju zaključuješ i ako je to nešto s čime si ti u miru, da je to tako kako je, kad čuješ drugu stranu i razmisliš o tome što možda postoji iza nekakve frustracije ili ponašanja ili napada ili čega god, ko prvo, mislim da ćeš puno lakše i smirenije i ti moći iznijeti neko svoje obrazloženje. I onda prvo, druga strana će te lakše moći čuti ako ti smireno pristupaš cijeloj priči.
Ali mislim i da ćeš, da onak imaš više samopouzdanja i hrabrosti zauzeti se za sebe kad je tebi jasno iza čega ti stojiš. To jest zašto stojiš iza neke ocjene, zašto baš to tako i zašto se to neće mijenjati. I mislim da ti je onda možda lakše i dobiti podršku okoline, škole, ravnatelja, drugih kolega, ako znaš jasno izraziti zašto je ocjena ta koja je i zašto ona ostaje. Lakše će te i drugi podržati u tome. A lakše će i roditelji razumjeti. Ako si ti jasan u komunikaciji s njima i pođeš iz te pozicije razumijevanja, oni razumiju. Neće se slagat, ali će razumjeti. I ono što ja uvijek nekako na kraju razgovora s njima, čak i u tim trenucima, volim s njima prokomentirati kako će to učeniku dobro doći za budućnost njegovog obrazovanja. U smislu, ako je roditelj nezadovoljan i ako je, ne znam, zaključna ocjena 3, a roditelj želi više i tako dalje, da mi jasno stanemo, jasno iza svojih odluka, iza ocjene i zapravo s njima komuniciramo što dalje s učenikom i oni mogu raditi, a i mi iduće nastavne godine da bi ocjena bila viša. Na čemu treba poraditi? Znači uvijek nekako u svemu tome volim ubaciti nekakav cilj. Znači ako odavde krećemo, što nam je cilj i što se može još ostvariti. Tako da ne vide to kao finalno nešto, nego da uvijek postoji stepenica više. Da. I čini mi se da onda tu i ljudi dobe, znaš, povratnu informaciju da imaju tvoju potporu u razvoju njihovog djeteta. Da to nije samo, gle, to je ta ocjena i točke ko te šiša, nego onako vidim vašu zabrinutost, čujem šta vam je važno, ne stajemo tu, imate moju potporu i dalje. To nije baš to što kažeš finalno i dalje postoji mogućnost da stvari postanu bolje, iako evo sad u ovom razredu je 3, to ne znači da se te stvari neće mijenjati, da to ne može bolje, da. Čini mi se da je jako bitno i kroz godinu komunicirati redovito, da je jako bitno i komunicirati s djecom. Možda je to izazovnije u prva 4 razreda jer ne razumiju toliko koliko razumiju od 5. do 8. Što su stariji, to je lakše s njima naravno razgovarati o nekim stvarima, ali ipak mislim da na nekoj njihovoj razini, ako im se jasno daje do znanja zašto im je koja ocjena takva kakva je i ako se redovito komunicira s roditeljima, da to znatno olakšava kraj školske godine. Doduše to može biti izazovnije jer nije lako sa svima komunicirati, nisu svi roditelji toliko redovni na informacijama. Pa to isto može biti izazov dodatni, da. Da, meni drago mi da ste spomenuli ovu temu jer obično na kraju godine postane aktualna tema o poplavi odlikaša, o puno ocjena, o pritisku na učitelje, na učenike, da bi imali bolje ocjene i tako dalje. Onda mi je drago da ste obje ovo spomenule, tu važnost komunikacije i ovo da to nije da je to zapravo se ne rješava samo na kraju školske godine, nego je nužno cijelo vrijeme i objašnjavati i stajati iza sebe i svojih odluka i sve. Čini mi se da je to onda jedan od dobrih načina da bar mi u školama koliko možemo budemo brana od te poplave recimo, a onda moraju vjerojatno i roditelji nekako napraviti dio toga da smanje opet taj pritisak i važnost ocjena, ne znam. Jesam zakomplicirala. Ne, samo si me podsjetila zapravo ovo Eva što si rekla cijelu godinu komunicirati. Da kad se donosi ispit znanja, da meni je jako važno uvijek s učenicima komentirati. Iako oni jesu mali, ali ukazati njima na važnost da oni prate, jer mi prolazimo kroz zadatke i da oni uoče ukoliko je došlo do greške. Znači, sebe ne stavljam u poziciju
poziciju ono bezgrešne učiteljice, nego oni uočavaju, idemo korak po korak i onda oni iza toga još dodatno postavljaju pitanje zašto nešto i tako dalje. Znači tu već kreće komunikacija oko toga da se njima daje povratna informacija oko toga. Naravno, to se radi tijekom satova, sad kažemo onako primjere kad se analiza ispita znanja, tu im bude jasnije nekako taj feedback i bolje ga prime i onda uvijek kad im objasnim točno što je tu bilo netočno, onda idemo prema tome, ok, a što ti idući put treba da bi mogao riješiti takav tip zadatka. I onda ono nekako idemo u budućnost, što možeš danas već naučiti za idući put. Da, i to je super. Tome analiza ispita zapravo i služe. Znači ne samo i da djeca dobe povratnu informaciju, da razumiju svoju ocjenu, nego i da dobe priliku da nauče zapravo iz svojih grešaka. Da, i da ono nekako prihvate te greške. Mislim da je to jako važno u obrazovanju, da se na greškama uči. I to mi nekako sve znamo kao na greškama se uči, ali mi nikad ne griješimo. Da. I kad oni uoče recimo moju grešku, ja se uvijek tu zaustavim i onda njima objasnim, evo vidite i učiteljica, pa sam ja sad naučila na tome i tako dalje, da si oni osjećaju taj pritisak okoline da imaju sve odlično i tako dalje. Tako da ne osjećaju samo učitelji to i roditelji, tako da sve to nekako dio društva, ja bih rekla. I sam izgubila misao. Što sam ono krenula? Važno je učiti na greškama. Važno je učiti na greškama, evo, baš tako. Ne, ali baš mi je drago da si to spomenula, jer sam ja primijetila kod sebe koliko je meni općenito, znači to su stvari koje dok ne počneš malo bolje obraćati pozornost, nisi ih niti svjestan, ali skužila sam koliko je meni općenito u životu postalo puno lakše od kad sam stvarno uspjela, pa neću reći u potpunosti usvojiti, jer nisam u potpunosti usvojila taj koncept. U redu je griješiti, iz grešaka se uči, ali onak imam tu ideju negdje u glavi i onda kada napravim neku veliku grešku, kad se uspijem na to podsjetiti, stvarno mi bude puno lakše, jer sami sebi takve probleme napravimo oko takvih gluposti, gdje si nešto pogriješio, pogotovo ono ako si se negdje osramotio ili tako nešto, stvari koje drugi ljudi možda nisu ni vidjeli ni čuli, a sve zapravo kreće iz nečeg tako banalnog kao što je, ne znam, griješiti u školi. Jer ono, baš se stvara jako velik pritisak, tipa kad o nečemu razgovaraš na satu, pa nećeš dići ruku ako nisi 100% siguran da znaš, jer ajme pogriješi, dići ruku i reći krivo, ili biti pred pločom gdje te svi gledaju pa reći nešto krivo. I mislim da je baš jako velik utjecaj imamo, da nismo toga niti svjesni u tom nekakvom našem očekivanju da kad nešto tražimo, kad nešto ispitujemo, kad samo komuniciramo na satu, da očekujemo samo točne odgovore. Tako da mi je super čuti koliko je tebi važno zapravo njih učiti, da je u redu pogriješiti, mislim, ok, da to utječe na tvoje rezultate, znači nije opet istovremeno niti brljavi cijelo vrijeme, nije problem, ali da nije smak svijeta ako nešto nije savršeno, nego da jednostavno ti je to prilika za razvoj. A ocjena koja je dobra ti je povratna informacija gdje si i da iz toga nastaviš dalje. Da, to je sad neki ciklus. Nekako upoznajemo prvo nekakve materijale i nekakve nove koncepte, onda uvježbavamo i u fazi uvježbavanja je prirodno griješiti. Međutim, mi kao da znaš, jednom čuješ i trebaš usvojiti, nema više grešaka. Moja učiteljica iz NLP-a je rekla jednom da osoba treba čuti 33 puta neki pojam da bi ga u potpunosti usvojila, u smislu i baratala njime i tako dalje. I kao vožnja autom, prvo naučiš osnove, pa onda pokušavaš, pa ideš u školu, pa i tamo griješiš, da bi jednog dana došla do potpunog automatizma i
korištenja svega toga što si naučio. Tako da i kad učenici na satu griješe, to je dobro. Ja to njima često znam spomenuti jer kako bi rekla, sudjeluju na nastavi i u redu je da griješe. Bolje je da griješe tada nego kad bude, ne znam, provjera i tako dalje. Znači, što više griješite, više ćete zapamtiti i onda tako mi to. Naravno, nije sad da dopustim ovo što si rekla, ajmo sad svi griješiti i ne na takav način, nego u smislu da je ok ako neko pogriješi i možemo se tu i nasmijati, što isto, kako bih rekla, učenici se znaju nekad postiditi u tim trenucima i onako se povući u sebe i zapravo mi kao učitelji ako to vidimo i prepoznamo, ja uvijek onda dodam neku svoju priču kad sam ja pogriješila i onda da im bude ok, da budu ok s tim. I nasmijemo se i na moju neku priču koju imam i nekako idemo dalje, lakše. Evo, to je moj... Da se malo, da bude opuštenija atmosfera. Da. Jedan moj dragi profesor s fakulteta je imao princip kad bi neko na predavanju postavio neko pitanje ili nešto pogrešno zaključio, nije uvijek koristio taj termin, ali kad bi bilo nešto na dobrom tragu, ali opet pogrešno, onda bi on prvo rekao kolega ili kolegice, to je inteligentna pogreška, ali i onda je objasnio lijepo što je točno. Ja se sjećam, ne znam, meni je taj izraz, to imaš osjećaj, nek sam pogriješila, ali da je bar, ali rekao mi je profesor da je to inteligentno, onak, baš još uvijek mi se sviđa, taj osjećaj nakon toga što on to kaže, meni je baš nekako lijepo, onak, pozitivan. Da. Ali znaš šta, ja ti mogu reći da ja nisam tak razmišljala kad sam počela raditi. I da nekako imam dojam i da u matematici je to još više pojačano. I baš nekakvo je očekivanje bilo od prvog dana da ja tebi nešto objasnim, ja tebi pokažem primjere, sad je na tebi red i ja sam to tako dobro objasnila da očekujem sada tu nazad jednako dobre rezultate kao što sam ja objasnila. I meni je trebalo vremena da ja u svom radu takve stvari promijenim i zapravo sam jako sretna što je, recimo, to je jedna od stvari koje sam dosta rano uočila i krenula mijenjati jer mi je jako bilo bitno da djeca mogu bez straha se izražavati na satu, ali nije bilo nešto s čim sam krenula raditi. Sad mi je palo na pamet jedno pitanje. Mislite li da smo mi koji radimo u školama da sami sebi lako opraštamo kad napravimo neku grešku u razredu s roditeljima, onako u prosjeku? Za sve koji ne vide Evu, a to su svi, Eva klima, ne. I to ne. Mislim, barem ja vjerujem da je to individualno. No. Možda ima ljudi koji se ne grizu. Meni se ponekad čini da bi nam bilo lakše i opuštenije i nekako zapravo zdravije da možda, da stvarno da nas više u školama znamo sami sebi oprostiti, da nismo toliko, ne znam kako bi rekla. Meni se čini da smo prestrogi prema sebi generalno. Ne svi, ne na jednak način, ali onako dosta ljudi koje poštujem, koji lijepo savjesno rade, od kojih sam puno naučila, zapravo isto imaju taj problem da su možda prema sebi i prema svojim greškama puno stroži nego što bi možda trebali, uključujući, tu uključujem i sebe, naravno. Pa moj dojam da meni je ispočetka bilo jako teško. Puno sam se pripremala, pogotovo za roditeljske sastanke, tu mi je bilo jako važno da ne pogriješim i sve što iznesem da bude onako potvrđeno, ja sam iščitavala i zakone i tako dalje, samo da to bude baš točno.
A onda sam nekako s vremenom uočila da ja isto kao i druga živa bića griješim. I da je nekad samo reći oprostite, ja sam pogriješila ili ne znam, bila sam u brzini, krivo sam rekla, ja sam provjerila pa sad vidim da je tako nešto, sasvim ok. I ovo što si rekla, jako bitno tu prvo oprostiti sebi i onda kad oprostimo sebi, puno nam je lakše onda iskomunicirati da smo jednostavno pogriješili. Ono, u čemu je stvar? Mi ne očekujemo od roditelja da ne griješe, ni od učenika da ne griješe, ali od sebe očekujemo. Mislim, tako da mislim da je tu ključno sebi prvo oprostiti, a onda iz tog osjećaja oprosta sebi puno lakše mi komuniciramo, onda i okolina nam vraća to da je to sasvim ok. Idemo dalje. Da. Ništa strašno. Istina, istina. Da, mislim da se to baš jako osjeti kao ta neka, kako bi rekla, onak energija iz koje izreagiraš na svoju grešku. Ako ti napraviš od toga dramu i problem, možda ako si prestrog prema sebi, možda će ti biti problem i priznati tu grešku. I onda ćeš zapravo napraviti još veći problem umjesto da dođeš iskreno i kažeš što se dogodilo, razmislila sam, ispravila sam. Znači, mislim, prvo bitno je onak da ispraviš i baš to idemo dalje. I sada druga strana, mogu reagirati svakako, ali onda isto tako tu moraš imati na umu da reakcija druge strane je do njih. I tu isto ne uzeti stvari previše osobno, dozvoliti ljudima da imaju pravo reagirati kako god reagiraju i osjećati se zbog toga kako god se osjećati, ali baš to, ne biti prestrog prema sebi i biti u miru s time da šta se dogodilo, ispravila si i gotovo. Pogotovo jer jako puno tih stvari stvarno i nisu baš neke skandalozne greške. Da, istina. I ovo, to je možda onda i dobar savjet, ovo na kraju ove školske nastavne godine. Zapravo ima tih nekih, sjećam se ja svojih nekih primjera kad su me neke stvari jako mi ih je bilo teško raditi i onda sam strepila nad svakom crticom, nad svakim brojem, nad svim što radim i onda bio mi je veliki stres. Pa onda kad bi neko slučajno možda i samo nagovijestio da možda mogu to bolje, da sam tu nešto pogriješila što jesam, onda ta potreba da se branim, da se opravdavam, da napadam drugu stranu je bila puno jača do onog trenutka kad si nisam stvarno rekla ok, ništa nije baš to, malo stvari je zbilja životno, egzistencijalno važno, čak i u važnim poslovnim zadaćama. I onda mi je postalo lakše. Pa dobro, ako pogriješim, priznaš, događa se. I to mi je smanjilo tu neku nelagodu oko nekih poslova, istina. Mislim da je važno ovo, Martina, što si rekla, kako netko daje taj feedback. To je isto važno, jer netko zna dati feedback u smislu, gle, ovo ti je krivo i tako dalje, a netko može reći, gle, idući put možeš si ovdje malo nešto popraviti, ja ti mogu pomoći ako ti treba. Sasvim je drugačiji osjećaj nakon, tako da mislim da je to isto važno od koga, tko to govori, od koga to primamo. Tako je, da, nije ista stvar čuti ove dvije verzije, definitivno. Znaš šta, ja bi se tu nadovezala što se tiče ocjena. Ja znam da na kraju školske godine se znaju dogoditi situacije u kojima, recimo, dosta često roditelji očekuju da zaključuješ po prosjeku. I ako nisi kroz godinu jasno iskomunicirao da ne zaključuješ po prosjeku i jasno iskomunicirao kako zaključuješ, recimo, ili tipa ako ti neko od učenika, jer ne znam, je izostao s ispita ili tako posloži se nekada da imaju prosjek veći od onoga za što zapravo znaju. I sad ljudi tu znaju zaključiti nižu ocjenu. Moja preporuka je stvarno da to ne radite, nego da to vama bude
nešto iz čega naučiš za sljedeću godinu jasno stvari iskomunicirati kroz godinu. Znači ne dat prvi sat sam dao svoje kriterije i onda se tek zadnji sat na njih vratim, nego jasno kroz godinu komunicirati, zato postoje bilješke. Bilješke su divna stvar, ja ne znam zašto ih ljudi ne vole pisati. Jasno iskomunicirati šta je tebi bitno, šta ocjenjuješ, kako ocjenjuješ. I onda si na kraju godine miran. I ako na kraju godine nisi 100% miran, meni je uvijek, ne želim reći da ću pokloniti ocjenu, ali rađe ću napraviti ono što je bolja ocjena za dijete, ako nisam 100% sigurna u ono što sam ja radila, ne samo zato da mi ne bi roditelji dolazili u školu i radili probleme, nego zato što ja nisam stvari odradila kako treba. Zato što je meni to lekcija za sljedeću godinu, da ne znam, su ispiti bili prelagani, da i onda ocjene ne pokazuju njihovo pravo znanje. To je moja greška, jer sam ja dala takve ispite. Da nisam na vrijeme naglasila da je neka cjelina ključna, bez nje sljedeće godine ne možeš, i dala onda možda čak i priliku da se ta cjelina popravi kad je toliko već bitna, a ne ostala na toj jednoj ocjeni i tome slično. Tako da, mislim isto, kad su ocjene u pitanju, one su jako velika boljka i ja to razumijem, pogotovo 7. 8. razred kad se ti upisuješ i nisu isti kriteriji u cijeloj u Hrvatskoj, i meni je tu uvijek, ja sam se uvijek pitala škodim li ja zapravo svojim učenicima time što inzistiram na nekom standardu, jer istovremeno neko drugi ne inzistira, nisu sve srednje škole iste, šta god da iko kaže, nije ista stvar, šta ćeš, mislim, nisu sve gimnazije iste. Možda to tako nije van Zagreba, ali u Zagrebu stvarno nije nužno svejedno gdje ćeš se upisati. I onda jednostavno baš onak, pa rađe dam nekome tu višu ocjenu koju mislim da možda ne zaslužuje, a ja sam pametnija sljedeće godine. Da, ja se, Eva, s tobom u potpunosti slažem. I ja svake godine imam tako možda ocjenu 2 i nedoumicu, i uvijek smatram da ja nisam bila jasna tijekom godine u komunikaciji, i ne smatram da je kraj nastavne godine taj trenutak kada bi ja trebala pokazati ono što nisam možda tijekom godine sustavno, možda, kako bih rekla, dok kad u dnevnik upisujemo i tako dalje, mi vidimo samo te ocjene, jel? Te ocjene koje taj put upisujemo, i onda ako nismo sustavno pregledavali svako toliko baš taj predmet, baš tog učenika i tako dalje, može nam se zbilja dogoditi, iako možemo redovito upisivati bilješke, da nam tako nešto, ajmo to tako reći, da ocjena prelazi realno znanje učenika. I ovo što si rekla, mislim da kraj nastavne godine nije vrijeme kada bismo se trebali vraćati na one kriterije, nego i upravo to vidjeti to kao nešto za dalje učenje same za sebe, za iduću nastavnu godinu, da budemo jasni u tome svemu. Da. Mislim, ja si uvijek razmišljam kad je u pitanju neki učenik za kojeg vidim da stvarno puno zna i tipa uvijek je nekako, uvijek mu nešto malo fali, i uvijek su to neke glupe greške. I mislim, i nikad mi nije teško onda tom učeniku dat bolju ocjenu. I onda se mislim, ne znam, nekako se sve to iznivelira. I mislim da u srednjoj školi kad dođu, ili ne znam, pogotovo kad su niži razredi, pa od 5. do 8. će se stvari dosta iskristalizirati. Znači ja ne govorim o tome da djetetu koje ima 3,0 prosjek pokloniš 5 ili nešto tako, nego stvarno pričamo o nekim prijelaznim situacijama u kojima da si ga uspjela onaj put usmeno ispitat, bi se pokazalo kako zapravo zna, ali ga nisi uspjela ispitat, uopće nije bitno zašto, i ocjena je takva kakva je, i onda ostani pri tome i točka. Mislim da možda ne bi bilo loše da spomenemo da čini mi se zadnja 2 tjedna roditelji zapravo više ne bi smjeli dolaziti u školu.
nema više niti informacija, niti roditeljskih, niti ničega. I zapravo se dosta često dogodi da odigraju na neku kartu sućutih. Mislim, ne dođu svi naprasito, nabasito, nabrijano, dođu neki baš očajni, teško im je, mole za pomoć i onda nekako imam dojam da ovim prvima kako dođu tako žustro da smo si jasniji u tome da nam to nije nešto što želimo i dozvoljavamo i da koliko god da možda nam i tu bude teško, ali nekako imam dojam da ćemo prije njima reći ne, a ovima koji su, a molim vas samo 5 minuta samo da porazgovaramo, da je puno teže reći ne. Pa ne znam, mislim možda da malo i popričamo o tim nekakvim postavljanjima granica sad na kraju školske godine, mislim da tu Super, jako puno, ne samo učitelji imaju problema, mislim da i škole ne postavljaju baš jasno granice i da nemaju tu i ravnatelji budu pod velikim pritiskom, pa onda nekada dozvole zapravo roditeljima da dođu u školu, pa možda i da prokomentiramo ako se neko nađe u takvoj situaciji. To je još neugodnija situacija, ne samo da imaš pritisak roditelja, nego još i nemaš potporu škole. Kako se snaći u takvoj situaciji, što tada i tako. Ne znam Ivana, jesi bila kada u sličnoj situaciji, ako uopće jesi, jel želiš tak nešto komentirati? Pa meni je to super tema. Ja mislim da je ona izrazito važna za školu i djelatnike. Ono što je prvo želim reći da se granice nikad ne komuniciraju na kraju nastavne godine. One se komuniciraju svaki put kad se vidimo s roditeljima na svakom roditeljskom sastanku. I ovu činjenicu što si sad rekla, mislim to je zakonski tako, da zadnja 2 tjedna nema informacija, ja spomenem na svakom roditeljskom sastanku. Dođite, imate svaki tjedan termin, znači moj mail je otvoren, najavite se, ja iziđem i u susret i u nekim rupama kad imam vremena primim roditeljima, znači ništa nije onako zabetonirano, dok traje nastavna godina. Zadnja 2 tjedna ne. A kad se to roditeljima komuniciram, recimo ako roditelji trebaju nešto opravdati ili sad nekakva je situacija takva da se trebamo čuti, to mi je ok. Ali u smislu poziv, samo da raščistimo tu situaciju ako se nešto u razredu zbilja dogodilo. Što se zna dogoditi zadnja 2 tjedna? I to je isto važno da ne budemo rigorozni u smislu znamo da nema informacija, ali ako se neka iznimna situacija dogodila, da je važno s roditeljima i to iskomunicirati. Ali krenuti iz te pretpostavke i tako komunicirati roditeljima. Granice se postavljaju na prvom roditeljskom sastanku, ali ih je važno držati. Što mi radimo? Najčešće što vidim, mi postavimo granice, ali onda tijekom godine i samo popuštamo, pa ćemo popustiti jednom roditelju, pa drugom, pa trećem i odjednom smo mi preplavljeni samo zato što smo zapravo te granice pomaknuli iz tog nekog osjećaja da želimo pomoći. Znači, ne želimo mi ništa loše time, ali zapravo rezultira time da sebi napravimo loše. Znači, granice su zdrave i jako potrebne da bismo mi sačuvali svoj mir, svoj način na koji radimo i da bi i roditeljima na kraju krajeva bilo jasno kamo idu, što mogu s učiteljicom, što ne mogu i tako dalje. To je njima potrebno i učenicima također, zato i postoji pravila školska. Tako da, evo, ja mislim da je važno zapravo na svakodnevno, mislim i su učenicima, ali i roditeljima svaki put kad ih vidimo nekako iskomunicira svoje granice. Da, bitno je iskomunicirati ih kad nije nekakav problem. Naprimjer, ne znam, ja sam imala situaciju u kojoj ja sam učenicima, oni su imali moj broj mobitela jer smo mi imali svoju WhatsApp grupu i njima je bilo jasno za šta ta WhatsApp grupa postoji.
Na roditeljskom sam ja rekla roditeljima da sam ja svoj broj dala učenicima za WhatsApp grupu, ako žele biti u njoj za pitanja za iz matematike slobodno, ali grupa složi za pitanja za iz matematike, a meni ako se žele javljati da se javljaju mailom. Znači moj broj mobitela je na WhatsAppu za pomoć s matematikom, ni za šta drugo. I onda ne razmišljaš o tome da kad ti se jave samo da ti tipa nešto opravdaju ili da ti ne jave da ih neće biti ili da te pitaju neko bezazleno pitanje, ne razmišljaš o tome da ti je tu prilika da postaviš granicu, da je tu prilika da ne odgovoriš na poruku ili da im pošalješ mail, poštovate, molim vas, komunicirajte sa mnom mailom, ne odgovaram na poruke, jer mene bude strah, ono kao sad ćeš ispast bezobrazno ovako onako, jer zapravo dosta nam društveno je postavljeno da kad ti nekome kažeš ne, a on te tako lijepo pita da kak si ti takva. I onda zapravo tu to treba vježbati, a onda kad bude neugodna situacija, možda neće ni doći do toga, jer si na lijepim, dajmo reći pod navodnike, situacijama reagirala na to. Ja se s tobom potpuno se slažem. Ja se sjećam na mom prvom roditeljskom baš ovu generaciju. Ja sam rekla roditeljima, znači tu je moj mail. Ja na mail uvijek vraćam sutra do 3 sata. Znači ako ste vi danas poslali u 5 sati poslijepodne, sutra do 3 sata očekujte odgovor. I oni su uvijek dobili odgovor, što stvara u njih povjerenje da sam ja tamo, ja sam na tom mailu i ja ću im vratiti, oni će dobiti povratnu informaciju. Bilo da je to za opravdavanje, znači razlog nije važan. Isto tako, na prvom roditeljskom ja sam dala svoj broj mobitela i naglasila više puta da je to moj privatni broj i da znači on nije poslovni i samo ako su situacije, znači doslovno toliko važne da mail ne može čekat, me mogu kontaktirati i da će oni sigurno dobiti moj broj jer što moja učionica je jako daleko od zbornice. Ako je nekom djetetu loše ili nešto, ja zbilja ne stignem doći do zbornice i ostaviti cijeli razred tako, ja zovem s mog privatnog mobitela. I rekla sam im da će oni sigurno znati moj broj, međutim da ga ne koriste za takve svrhe. I zbilja, ovo što si ti rekla, nekoliko puta se dogodilo da su roditelji preko WhatsAppa krenuli i tako dalje. Ja sam sutradan lijepo u informativke napisala povratnu poruku. I na takav način, znači, kako bih rekla, nisam ni trebala komunicirati, ja sam na takav način pokazala neku zdravu granicu do koje se sa mnom kao profesionalna osoba ide. Evo. Mislim da je jako bitno i da sama sebi iskristaliziraš što su ti granice, jer meni nije uvijek bio problem da me se, dapače, nekad mi je bilo jednostavnije da mi jave. I zanimljivo mi je i kako, mislim, jednostavno s nekim ljudima se bolje povežeš. I nije mi bilo svejedno kome nas zove. I točno se sjećam da mi jedanput me neko bio zvao tipa 8 navečer, isprike, jer kao zovem kasno, onda ali jednostavno u tom trenu ti ne razmišljaš da je sad vrijeme za postaviti granicu, i da se nisi uopće trebala javiti na taj poziv, jer meni u tom trenu stvarno nije bio problem javiti se, ne? Ali onda, ne znam, 2-3 tjedna kasnije mi je bio problem. I sad, znači, mislim, ja sam ta koja je tu griješila, to želim reći, da nisam bila dosljedna, zato što zapravo ni meni nije bilo jasno koje su moje granice i ni ja nisam imala ista pravila za sve. Tako da baš onak sama sebi razjasniti koje su ti granice koje za sve vrijede. I onda ih staviti tamo gdje ti i nije problem. I čisto zato što jednostavno stvarno moraju vrijediti ista pravila za sve, bez obzira što si s nekim bolja, s nekim... Mislim, meni je, ja sam bila razrednica kćeri svoje kolegice s kojom sam, nas dvije smo si super, odlične prijateljice. I onda naravno da nije ista stvar, mislim, što je najbolja stvar, ona me za školu nikad nije niti zvala. Ali recimo, naravno da nisi u istom odnosu sa svim roditeljima, ali bi stvarno
onda za takve stvari što se škole tiče trebao imati ista pravila, jer inače tebi je teško držati se svojih vlastitih pravila ako nemaš niti sebi jasno složeno koje su ti granice, niti se pridržavaš sa svima istoga. Ovo mi je sad, ovo što ste vas dvije rekle, baš mi je lijepa kombinacija za postavljanje granica. Znači, prvo sami sebi pojasnimo što nam je u redu, što nije i onda ovo što je Ivana rekla, zapravo i postavljamo granice cijelu, kad je riječ o školi, postavljamo granice cijelu školsku godinu. I to na ovim blažim situacijama i onda kad dođe neka ozbiljnija situacija, puno se lakše stvari poslože. Čini mi se da se možda kad nastanu veliki problemi, možda je stvarno ponekad i situacija u tome što se mi ne, ovo što je Eva rekla, teško nam je reći ne na nekim sitnim primjerima i onda kad dođe negdje gdje doista moramo reći ne, zapravo nam je teško ili onda doista reagiramo onako sa zidovima, sa kamenjem, sa ne znam svime, jednostavno se zazidamo, nije neka održiva granica onda u pitanju. Sviđa mi se. Da, to je jako važno sa sobom riješiti stvari i svoje granice postaviti, biti ok s njima. I biti ok, naravno postepeno se učiti da je ok reći ne, znači to je moja granica i imam pravo na to. Znači na kraju krajeva to su naši privatni brojevi mobitela i ja se nekako uvijek vraćam na to, a ovo je moj mail koji je službeni. I to je to. Da, super. Evo, na kraju krajeva je vrlo jednostavno, ali ako ne znamo iskomunicirati granice, vrlo nam lako može postati previše. Da. Ivana, hoćeš nam ti za kraj možda još ispričati malo o tom svom side biznisu? Mislim, pričala si o njemu u prošloj epizodi, ali možda, ne znam, možda nam dati ideju ako je neko sada, je li još uvijek to radiš? Radim, da. Ako je nekome sad pred kraj školske godine teško i ne zna si postavljati granice, možda onako kratko da nam ispričaš s kime radiš, ko ti se sad još može obratiti. Još su 3 tjedna do kraja, ljudi, još si uspijete pomoći. I ne samo to, još si uspijete pomoći i još si uspijete se pripremiti već za jesen kad prođete s Ivanom sve bitno kako i što dalje. Tako je. Pa ovo sad kad kažeš, meni je prvo zapravo došlo da na coachingu uvijek radimo situaciju konkretnu, ništa ne radimo onako općenito, nego ako se dogodila neka konkretna situacija, recimo došao je roditelj, napravio prigovor, sad govorim baš o školskim temama, iako ja ne radim samo sa učiteljicama, znači iz te teme, ako je nekoga jako uzrujala i ne može izići iz te emocije, to je nešto što je jako dobro donijeti na sesiju i onda zapravo prorađujemo. Da bismo na kraju, odnosno da bi klijentica došli do svojih resursa u svemu tome, odnosno prvo znanja što se dogodilo, jer mi kad znamo šta se s nama događa, bude nam puno lakše, kao i onda zapravo dozivanje i prizivanje svojih resursa koje mi svi imamo i stekli smo ih tijekom života i korištenje tih resursa za iduću takvu sličnu ili potencijalno i možda čak i goru situaciju. Znači stavljanje nekakav cilj gdje mi koristimo svoje resurse. Uvijek vraćanje na vlastite snage klijenta. Znači ništa ne tražimo nešto što ne postoji u osobi, nego osoba samo otkriva ono što već ima u sebi i ono kako dalje to može koristiti. Naravno,
Ovaj kraj nastavne godine je specifičan i uvijek ako želimo nešto mijenjati možemo sada gledati na čemu želimo raditi, možda iduće nastavne godine, kako ne želimo da naša iduća nastavna kraj završi. I što možemo napraviti sada ili što želimo raditi tijekom godine kako bi kraj bio puno lakši, manje stresan, opušteniji i tako dalje. Znači već sad ako nismo zadovoljni, vidjeti zbog čega točno nismo zadovoljni i kako iduće godine možemo to raditi, ali tu je jako važno postaviti nekakve realne korake, jer ako mi postavimo neke prevelike korake, onda se mi stanemo i smrznemo se, nego ih nekako rastaviti na sitnije, ne znam, onda ću na prvom roditeljskom reći ovo, na idućem roditeljstvu ću reći ovo, moja granica će biti ovo, prva, pa druga, pa treća i tako. Evo, napraviti nekakav plan za iduću godinu da kraj bude lakši. Evo, to je prvo što mi je onako palo na pamet. Imam ja još dva pitanja. Prvo pitanje, ovo što si rekla kako ne radiš samo sa učiteljima i učiteljicama, mogu li ti se možda i roditelji javiti za rad s tobom, pogotovo ako misle da im treba pomoć, da budu nekako da izbalansiraju taj odnos i prema školi i svoja očekivanja prema djeci i sve. Naravno, roditelji, i ja sam roditelj, već vidim kako sva moja prošlost, moje školovanje, koliko će utjecati na to kako vidim kako će biti sinovo. Mislim, već sad kao predviđam kako će mu biti iduće godine. Šalim se malo, ali da, naravno. Roditelj kad dođe u školu, on uvijek ima svoju priču sa svojim školovanjem. To isto jako važno uzeti u obzir. I što odlično. se njemu ili njoj događalo u školi. I uvijek imati dozu vjerojatno straha i tako, koju kao odraslu osobu možda ne zna komunicirati, pa onda može reagirati iz agresije ili možda na neki drugačiji način. Ali naravno da se i roditelji mogu javiti i nekako da i oni mirnije prođu ovo razdoblje, da. Da, imam i onda je sljedeće pitanje kako, nešto si malo na početku pričala, možda da zaokružimo u neki onako lijepu priču i nekakve upute, kako se ti opuštaš na kraju godine, kako ti je sad nekakav običaj, princip kad imaš, kako izgledaju tvoji svibanj, lipanj ili srpanj. Ove godine je nešto drugačiji. O tome ćemo vjerojatno spomenuti možda idući put kad se budemo vidjeli. Kažem, nešto je drugačiji, ali inače ja se uvijek vraćam na to što me ne opušta. Znači, hoće li to biti, ne znam, topla kupka taj dan ili će biti boravak u prirodi ili trčanje i tako dalje. Znači, uvijek gledam, ali jako je važno da to radimo svaki dan. Ne sad kad doživimo burnout, dnevni ili tjedni, kad više stvarno ništa ne možemo ili kad se možda istresemo na ukućane, pa vidimo da stvarno moramo se maknuti i nešto napraviti sa sobom, nego svakodnevno tim malim koracima koji nam puno znače, koje nas umiruju i s kojima se mi osjećamo bolje. Nekad to može biti našminka se drugačije. Mislim, sad onako gleda, nema veze sa živčanim sustavom, ali itekako djeluje na to kako se... Ako nas veseli, to itekako funkcionira. Ili obuči nešto što dugo nisam. Da, definitivno. Ono što ja često radim je da slušam Wingwave glazbu. Ona umiruje obje polutke mozga. Radim vježbe tjelesne koje nisu izazovne, ali umiruje baš taj centralni živčani sustav da budem mirnija, nekako mirnije krenem u dan. A onda je sve lakše nekako. Da, odlično. Evo, što ti radiš da se opustiš kad znaš da te očekuju stresni dani, tjedni, godine? U zadnje vrijeme ništa. I mogu ti reći da baš osjećam koliko mi to fali.
Mislim, idem jednom tjedno na nekakve somatičke vježbe, nemam ja pojma šta je to, kako bi ja to opisala, jel se to uopće tako zove. To je sat vremena baš onako laganih pokreta u kojima si dosta fokusiran na to kako se krećeš, kako, ne znam, pomakneš ruku, kako to utječe na ostatak tvog tijela, ali nakon tih sat vremena nevjerojatno mi je koliko se osjetim opuštenije i koliko promjenu vidim u tijelu i onda sam tek svjesna koliko sam zapravo bila napeta, a da uopće ne kužim koliko sam napeta. I baš ozbiljno razmišljam o tome. Ja se veselim ovome ljetu. Ne planiram raditi ništa. Da baš da se full opustim, jer točno razumijem ovo, Ivana, šta si ti rekla. Ne čekat kad si prenapet, jer više u toj svojoj silnoj napetosti nećeš ni kužiti koliko si napet, nego baš, mislim, to ne znači da sad nemojte, ne opuštate se, ljudi, dišite. Krenite odmah. Dapače, svima vam dajemo zadaću, jer smo ipak tu ovdje 3 obrazovne djelatnice. Pronađite sjetite se 3 jednostavne stvari koje vas vesele, koje god bile, i evo, sljedećih mjesec dana nemojte da ni jedan dan ne prođe bar bez jedne. Nemojte. Slažem se. Možda, evo, ako volite slušati podcaste, prva stvar, stignete pogledati sve naše, poslušati sve podcaste koje imamo čak 50 epizoda i planiramo snimati još novih. Aha, 50. Tako da, možda to nekog veseli. Eto ga. Pa meni se čini da je ova baš bila zanimljiva. Baš mi je lijepo. Baš se osjećam nekako spremnije za sve izazove nakon razgovora s vas dvije. Mislim da trenutno imam osjećaj da mi niko ništa ne može i da me nitko ne može izbaciti iz takta. To je to. To je to, da. Hvala, Ivana. Ja sam se jako razveselila kad si ti u jednom trenu rekla kao to ćemo onda razgovarati sljedeći put kad budemo razgovarali. Ja nekako nadam da ćeš ti postati naš, kako bi rekla, službena podcast trenerica u našim epizodama. Eto ga, povremeno ovako sa nekim savjetima. Naravno, ja bih vrlo rado, što sam se prekinula, ja bih vrlo rado, možda, evo sad mi pada na pamet idući put baš neka tema konkretna, tipa ovo granica, pa da mogu zapravo i reći neke konkretne vježbice koje osobe mogu proći, pa onda možda bi bilo onima koji slušaju konkretnije za neke stvari, po temama. Evo, to bi bila lijepa tema za rujan ili listopad, da se onda podsjetimo ljude baš na ovo što si danas rekla, kad se postavljaju granice. Da, odlično. Hvala ti još jednom što si bila s nama. Evo, hvala i Jevi što smo se ovako lijepo sve 3 družile i svima lijep pozdrav. Doviđenja, to jest do slušanja. Doviđenja. Bog.